danas je gospodin Penava rekao da je u Vukovarcima ukradena kolona. Što ste rekli? Da je u Vukovarcima ukradena ponovno kolona. Pa gledajte, Vukovar je sveto mjesto. Dakle, to nije fraza. Vukovar je za Hrvate sveto mjesto. To je simbol našeg stradanja, ali i pobjede u Domovinskom ratu, to je simbol žrtve. To je simbol svega onoga što je dovelo do stvaranja Hrvatske države. Dakle, ne mogu shvatiti i ne želim imati razumijevanje za one koji na tom svetom mjestu, na toj komemoraciji pokušavaju prikupljati političke bodove. Ovdje se evidentno radi o tome. Dakle, interes je svih nas da dostojanstveno obilježimo i komemoriramo žrtvu Vukovara. Ne trebaju nam nikakve podjele, ne trebaju nikakva isticanja i naglašavanja tko je tu bio važniji, pozivanja na to da netko ko drugačije gleda na određene stvari ne može doći u Vukovar. U Vukovar trebaju doći svi oni kojima je stalo do žrtve i poštovanja te žrtve Hrvatskog grada Vukovara. U Vukovar trebaju doći svi oni koji žele dobro hrvatskom narodu, hrvatskoj državi i ne smijemo na tom pitanju raditi podjelu. Dakle, ja to ne razumijem, nikad to kao političar ne bi činio. I pozivam i gospodina Penavu i sve one koji sada inzistiraju na razlikama da malo stanu na loptu, da promisle da li je baš Vukovar tema na kojoj treba skupljati političke bodove. Biće rasprava političkih, bit će nadmetanja i nakon 18.11. ali u toj vrsti političke manipulacije jednostavno ne želim sudjelovati. Ići ću tamo kao i svake godine, očekujem da će svi oni kojima je stalo do Vukovara doći u Vukovar i da ćemo dostojanstveno komemorirati žrtvu. To je moja poruka. Bio sam gotovo na svim obilježavanjima. Događa li se HDZ-u sada ono što je HDZ-u gradonačelnik 2013. radi u vladi Zorana Milanovića? Ne, ovo nije evidentna, nije ista situacija i ako se i dogodila pogreška tada, ne treba ju ponavljati. Dakle, naučili smo puno toga, prošli smo kroz jedan proces transformacije, rekao bih, društva i danas, u današnjem svijetu, koji je toliko kompleksan, toliko opasan, u kojem se oko nas događaju takve promjene koje nismo mogli ni zamisliti da će se događati. Imamo dva velika sukoba. Jedan je ruska agresija na Ukrajinu, sukob između Izraela i Hamasa koji prijeti većim sukobom na Bliskom istoku. U našem susjedstvu, to mi je nevjerojatno kojom lakoćom to prolazi, Milorad Dodik i jučer ponovo ponavlja da on smatra da Srbi trebaju živjeti u istoj državi, što je koncept velike Srbije. Dakle, u takvim uvjetima inzistirati na podjelama je meni potpuno neprihvatljivo. I oni koji to čine ne rade dobro Hrvatskoj. Mi danas moramo voditi računa onome što su naši državni i nacionalni interesi. Držati se toga, a svetinje, to duboko korijenje koje imamo, to temelje na kojima počiva Hrvatska država, mora svima nama biti iznad naših partikularnih političkih interesa. Neću vam sada ulaziti u to, jer je to u ovome trenutku potpuno nebitno. I nemojte se sad vraćati, inzistirati i ponovo raditi podjele. Ja vam šaljem poruku kako ja stvari danas vidim. Ima li vlada elegantno rješenje za ovo? Kako sad? Pa, koliko sam čuo iz najava, 3.11. bit će sastanak odbora koji treba organizirati komemoraciju za grad Vukovar i za žrtvu Vukovara i očekujem da će se tamo naći rješenja koja će biti prihvatljiva za sve. I ponavljam, nema podjela, nego oko tog dana, oko tog datuma, svi moramo biti zajedno.